Rimskih Galija. Svjedoci doba u kojem su se ovdje vodile žestoke bitke za južnoameričko zlato. Ronioci tragaju za blagom koje nikad nije stiglo do Španjolske. Oceanske dubine skrivaju zlato koje je potonulo s konkvistadorskim brodovima. Nalazimo se na brodu visoke tehnologije, kojim krstarimo Karibima u potrazi za olupinama španjolskih brodova s blagom. S američkim lovcem na blago, Herbertom Humphreysom, idemo tragom koji nas vodi u 16. stoljeće, do najslavnijeg bukanira u povijesti. Pustolova, admirala, gusara, engleskog nacionalnog junaka i najsjajnijeg pomorca svojeg doba, nedostižnog Sir Francisa Drake'a. Pod engleskom zastavom vodio je svoje brodove preko nepoznatih oceana, očito nehajući za opasnosti mora. Povijest ga pamti kao neustrašiva i ponosna razmetljivca. Pljačkao je španjolske garnizone i galije nakrcane blagom 100 godina prije nego što su se gusarske zastave zavijorile nad Karibima. Tko je bio taj čovjek koji je sam uzdrmao temelje golema svjetskog imperija? Bio je posve opsjednut španjolskim blagom. Ono mu je donosilo najblistavije uspjehe, ali i gorke poraze. Kraljica Elizabeta zvala ga je "Moj gusar". Kakva je veza između nje i čovjeka koji je Španjolcima utjerao strah u kosti? Je li to možda bio plijen koji je miljenik dijelio sa svojom gospodaricom? Gusarsko zlato za Englesku. Francisu Drake'u bilo je 1560. samo 20 godina, kad je odbacio ograničenja seoskog života u Engleskoj i otplovio u Afriku. Europljani su otkrili nov posao, trgovinu robljem. Uz zapadnoafričku obalu, obalu robova, kupovali su i krali ljude i zatim ih prevozili u novi svijet. Na američkim plantažama i u rudnicima robovi su umirali od iscrpljenosti i neljudskih uvjeta, pa je vladala stalna nestašica radne snage. Trgovci su plovili preko Atlantika brodovima pretrpanima robovima, nadajući se golemoj dobiti, a među njima i John Hawkins, Drake'ov rođak. Drake je svoju karijeru i počeo na Hawkinsovu brodu, trgujući robljem. Još i danas topovi od kovana željeza pozdravljaju brodove koji se približavaju karipskim obalama. Španjolska je u 16. stoljeću imala monopol na trgovinu robljem. Strancima koji bi se o njega ogriješili prijetila je smrtna kazna. No Engleze je više privlačila mogućnost zarade nego što ih je odbijao strah od vješala. Prošlo je gotovo 70 godina otkako je Kolumbo stupio na američko tlo. Tajna povelja zapečatila je španjolsko prisvajanje Amerike, koja je papinom odlukom, prema ugovoru iz Tordesiljasa, pripala španjolskoj kruni. Sevilla u Andaluziji predstavlja španjolska vrata za novi svijet. Jedanput na godinu flota nakrcana blagom baca sidro u luci. U tornju se popisuje golemo bogatstvo u zlatu i srebru i izračunavaju kraljevski porezi. Sevilla uživa u blještavilu neprestanog dotoka zlata i srebra. U sjeni kolonijalne raskoši izrasta golema birokracija. U gradskom kolonijalnom arhivu još i danas se čuva ono što je nekoć bila tajna španjolske krune, knjigovodstvo novog svijeta. Svaki dokument, popis brodskog tereta, zapis plovidbe ili o vrijednosti blaga.
Inmediatamente se comenzó a exportar ese metal precioso. Odmah nakon otkrića rudnika zlata i srebra počeo je izvoz dragocjenih kovina u Europu. Ovdje je vladala nestašica zlata. Zlato i srebro bili su prijeko potrebni za kovanje novca. Kako je mnogo toga bilo prokrijumčareno, teško je reći koliko je točno zlata i srebra stiglo u Europu iz Novog svijeta. Procjenjuje se da je samo u 16. stoljeću dopremljeno 180 tona zlata i 16.000 tona srebra. Činilo se kako španjolsko bogatstvo uživa Božji blagoslov. Kao bedem katoličanstva, zemlja se osjeća pozvanom da preobrati novi svijet na katoličanstvo. U svetoj misiji, flota s blagom plovi oceanom što dijeli imperij u kojem sunce nikad ne zalazi. Španjolska je na vrhuncu moći i opreka u usporedbi s Engleskom ne može biti veća. Protestantski otok, siromašna država, opustošen desetljećima vjerskih sukoba, očajnički vapi za novcem. No Španjolska je zapriječila pristup američkim bogatstvima. Kako probiti tu trgovačku blokadu? Kraljica Elizabeta uskoro je krenula za primjerom Nizozemske i Francuske. One su poticale gusarstvo u španjolskim vodama kako bi popunile svoje riznice. Kraljica će tek čuti za mladoga, poletnog Francisa Drakea. Tijekom prvog desetljeća njezine vladavine, on luta morima kao krijumčar roblja, dok se 1568. nije dogodio presudni incident. Oluje su natjerale Hawkinsove brodove na Meksičku obalu. San Juan de Ulua utvrđen je otočić i na daleko i na široko jedina utočišna luka. Meksički povjesničar Pablo Montero rekonstruirao je s pomoću računala, znanstveno objektivno, incident koji je u 16. stoljeću pobudio španjolski gnjev. Hawkinsova mala flota uplovila je u luku u kojoj se ukrcavao zlatni pljen na španjolske galije. Podemo ver en el mapa, en este mapa de época, vemos el islote. Sidrišta su smještena na strani otoka okrenutoj kopnu. Kako bih izbjegao da ga žestoki sjeverni vjetrovi bace na krševitu obalu, Hawkins je podigao lažne zastave i tako dobio pristup u zaštićenu luku. Samo je ondje mogao usidriti brodove u sigurnost. Hawkins je srdačno dočekan, što je bio koban nesporazum. Tog su dana Španjolci očekivali godišnji dolazak flote iz Španjolske. Na Sidru su se jedni uz druge našli engleski i španjolski brodovi. Službeno je dogovoreno primirje, ali stanje u luci ostaje napeto. Koliko može potrajati sporazum postignut s engleskim protestantima? Španjolci danima u tajnosti pripremaju napad. Izdana je zapovjed za paljbu. Pet je engleskih brodova napadnuto sa svih strana. Samo dva uspijevaju umaknuti. Hawkins se probija na brodu Minion, kojim izvlači što je moguće više mornara s brodova koji tonu. Francis Drake uspjeva pobjeći brodom Judith. Nakon 8 sati, bitka je završila. Tragičan dan za Engleze. Hawkinsov brod beznadno je pretovaren. Više od 100 ljudi morao je iskrcati na obali sjevernog Meksika. Španjolci su ih zarobili, a sveta inkvizicija osudila ih je nakon toga na smrt. Drake je živ i zdrav stigao u Englesku, ali ostalo otvoreno pitanje, tko je odgovoran za katastrofu? Hawkins je u svojem izvještaju kraljici spomenuo njegovo ime. Iste noći, njegov nas je brod prepustio našoj velikoj nevolji, napisao je Hawkins. Za Drakea je rečeno kako je napustio svoje sunarodnjake. Strašna optužba.
Optuženi drži da je žrtva, jer su Španjolci narušili primirje. Zakleo se na osvetu svojim neprijateljima zbog zasjeda u Meksičkoj luci. Kupuje svoj prvi brod i razapinje jedra da zaplovi prema Karibima. Osad je njegova misao vodilja osveta Španjolcima. Boriti se i boriti. Odbacuje krinku trgovca i otkriva svoje pravo lice gusara. Teškoće su za njega izazov. Drake zna da preživljavanje na moru uz ostalo ovisi o sposobnosti kapetana da potencijalnu buntovnu posadu drži pod nadzorom. Na brodu pomorce očekuju bolesti, skorbut i groznica. Nešto posve drugo od romantičnih pomorskih priča. Ipak Drake dobro zna kako postupati s posadom. Održava njezin duh izgledima na plijen, obećava im zlato i srebro na drugom kraju svijeta i uvijek iznova uspijeva upokoriti neobuzdanu posadu. U 16. stoljeću plovilo se s pomoću razmjerno jednostavnih instrumenata. S pomoću Jakovljeva štapa moguće je izmjeriti kut zvijezda iznad obzorja i zatim izračunati stupanj širine. Kako svi stupnjevi širine prolaze usporedno s ekvatorom, morskim putom do Amerike može se ploviti jednostavno. Pasatni vjetrovi tjeraju brodove ravno na obale Srednje Amerike, a golfska struja nosi ih natrag kući. Grinička zvjezdarnica, u 17. stoljeću najpoznatije istraživačko središte, u Drakeovo je vrijeme bila još poletarac u znanosti o navigaciji. Na znanje o navigaciji gledalo se kao na stručnu tajnu i nešto od nacionalne važnosti. Navigacijska znanja bila su i predmet špijunaže, jer su bila doista dragocjena. Kraljevsko geografsko društvo u Londonu najbolja je adresa za sve što se odnosi na povijest otkrića. Podaci nisu tiskani kako bi bili svima dostupni, nego su se držali u tajnosti, iz strateških, gospodarskih i sličnih razloga. Bili su pod ključem i jedini način da ih se domognete od suparničke sile bio je ukrasti ih, platiti uhodano da ih prepišu i precrtaju, ili ih kupiti od onih kojima su bili poznati. Ti su podaci i sami po sebi bili zlata vrijedni, pravi zlatni rudnici. I među suparnicima su poticali sve moguće oblike mita i korupcije. Drake poznaje morske putove do Amerike. Sve praznine u svojem znanju ubrzo popunjava pljačkama španjolskih brodova koji bi mu se drznuli naći na putu. Njegovi suvremenici tvrde da ima izvanredno pamćenje. Njegova žeđ za znanjem i vješto gusarenje vode ga sa sigurnošću o kakvoj se može samo sanjati na putove španjolskih galija sa zlatom. Zemljovidi koje precrtava pružaju mu u nepoznatim vodama zaštitu od neočekivanih plićaka i stijena. Nakon nekoliko stoljeća, plovidba morem dostiže tehničku razinu koja je u Drakeovo vrijeme bila nezamisliva. Istraživački brodovi kao Beacon krstare istim geografskim širinama kojima su nekad plovile španjolske galije i engleski gusari. Ipak, nešto im je svima ostalo zajedničko. Oluje i nemirno more. Ipak, uz jednu razliku, s pomoću suvremene tehnike, mi plijen kanimo izvući na svjetlo dana iz njegova stoljetnog skrovišta u moru. Krstarimo ispred Paname rutom kojom su nekad plovile nakrcane galije.
U vodu spuštamo sonar. On obavlja posao zbog kojega su još prije nekoliko godina u dubine morali roniti ljudi. Sada sonar danonoćno pretražuje obilježeno područje dio po dio i učitava sve što se nalazi na dnu 300 metara bočno od njega. Neprestano šalje podatke gore, gdje ljudi pred zaslonima dešifriraju sve signale, u nadi da će naći obrise neke olupine zatrpane pijeskom. Voze redom po svim crtama plana. Računalno je središte izravno povezano s kapetanskim mostom. Tehnika označava pravac po kojem kormilar upravlja brodom. Nitko ne zna koliko će pretraživanje trajati. U potrazi za vlagom nužno je prije svega strpljenje. Višemjesečno proučavanje starih španjolskih dokumenata navelo nas je na trag. Negdje ovdje dolje leži stara španjolska galija. Progonimo je s istom ustrajnošću kao i Drake prije nekoliko stoljeća. Pustolovina nas povezuje. Kad je engleski pustolov ugledao obalu američkog kopna, vidio je divlji svijet, prepun mogućnosti za mladoga, slavohlepnoga i bezobzirnog mladića. Odlučno plovi prema onomu što je današnja Panama, svojem budućem lovištu. Otkriva skriveni zaljev i naziva ga Port Pheasant, Fazanova luka. Ovaj prašumski raj pretvara u svoje skrovište. Zapisao. Fazanova luka, lijep, zaobljen zaljev. Sigurna luka zaštićena od svih vjetrova, jer je ulaz zaklonjen s obiju strana. Koji je od bezbrojnih zaljeva na Panamskoj obali bio tajni brlog engleskog uljeza? Danas, kao i tada, to je zaogrnuto velom tajne. Možda je to bio zaljev Puerta Escozes. Nalazi se na udaljenosti od 120 milja od Nombre de Dios, najvažnije španjolske luke. Kad bi jedanput na godinu španjolska flota bacila sidro, zlatne i srebrne poluge iz španjolskih kolonija pohranili bi ovdje. U noći 29. srpnja 1572. Francis Drake izveo je smion napad. U luci je u ophodnji bilo samo nekoliko stražara, pa ipak iznenadni napad nije uspio. Mala je družina oglasila uzbunu. U mraku je nastao metež. Stanovnici su se branili. Na poprište su stigli i vojnici. Drakeov prvi gusarski napad nije prošao prema njegovim očekivanjima. Poslije su gusarovi biografi pisali kako su se njegovi ljudi uspjeli probiti do gradskih riznica, ali se dogodila nezgoda. Španjolski strijelac ranio ga je u nogu. Gusarska je družina uzmaknula bez srebra, zlata ili dragulja. Vijesti o smjelu pohodu stigle su u Španjolsku. U sjedištu moći golema španjolskog imperija u palači Escorial, katolički kralj Filip II. U izvještajima svojih službenika prvi je put pročitao ime engleskog gusara Francisa Drakea, koji je otkrio slabe točke u sigurnosnom sustavu španjolskih riznica. Drake je svojim odvažnim napadom došao na glas, premda taj put nije uspio. Engleski se gusar tad zavukao u svoje skrovište, da razmisli o svemu i zaliječi rane. U čemu je pogriješio?
Plan mu je bio smio, ali imao je mnoge slabosti. Loše je odabrao doba napada, kišno razdoblje umjesto vremena prijevoza blaga. Drake je izazvao španjolsku krunu, a da ništa nije dobio za Englesku. Za neke u engleskoj politici Drake je bio provokator, neobuzdan i drzak. Je li previše toga stavio na kocku? Slavohlepni Pustolov nikad se nije osjećao toliko osamljenim kao nakon neuspjela napada na španjolske riznice. Zatočenik tropa sve dok u Englesku ne počne donositi zlato i srebro. Ako ne uspije, od kuće za njegov život neće jamčiti ni jedan sud. Jednostavno je osuđen na uspjeh. Umjesto zlata i slave čekaju ga mjeseci otuđenosti, neizdrživa samoća i beskrajna kiša u nekakvu zaljevu na kraju svijeta. On je i dalje samo običan gusar, pa je prisiljen potražiti saveznike. Nalazi ih među slobodarskim pobunjenicima koji su uspjeli pobjeći iz španjolskog ropstva. Bivši gospodari nazivali su ih Cimarrones, divlji robovi. No oni to ime ponosno nose i u svojoj novoj domovini, nepristupačnoj prašumi, u koju se za njima nije usudio poći ni jedan Španjolac. Gusar se sve češće pojavljuje iznenadno, poput fantoma. Krstari ispred ušća rijeke Chagres, u blizini današnjeg Panamskog kanala, gdje vreba španjolske galije. Drsko plovi ispred španjolskih topova na otvorenome moru. Uskoro je u svojim pljačkaškim pohodima mogao računati na još jednog saveznika, domoroce, koji su također mnogo patili pod Španjolcima. Oni za Engleza grade bonge, tradicionalne čamce izdubljene u cedrovim deblima, kojima se on koristi u napadima. Savez s gusarima pripada povijesti slavnog otpora Indijanaca naroda Kuna. Kao pomorac, Drake je zacijelo cijenio njihovo umijeće gradnje čamaca. Njihovi mali i okretni čamci bili su savršeni za abordiranje tromih španjolskih galija. Svaćaju li Španjolci koliko uporno njihov nevidljivi neprijatelj iz svojega prašumskog skrovišta poseže za njihovim blagom? Od Cimarrona svojih uhoda u španjolskim lukama napokon čuje da u Nombre de Dios očekuju godišnji dolazak flote. Počinje sezona prijevoza blaga. Kapetan je svojim ljudima obećao bogat plijen, o kojem su mogli samo sanjati tijekom 5 teških i iscrpljujućih mjeseci u vlažnoj prašumi. Sad je čekanju došao kraj. Spremni su za napad. Blaga kojima ih je njihov kapetan domamio na kraj svijeta na dohvat su ruke. Galije do vrha nakrcane srebrom iz peruanskih rudnika uplovljavaju u grad Panamu, ulaznu luku na Tihom oceanu. Dragocjeni teret prekrcava se na karavane mazga i prenosi preko panamske prevlake na karipsku stranu, gdje ga čeka španjolska flota. Šuma pokriva panamsku prevlaku široku 60 km, kroz koju je nekad vodila najvažnija cesta španjolskih kolonija. Kraljevska cesta zapravo je bila utabana staza.
Ona je žila kucavica španjolskog imperija. Žila kojom su svake godine rijeke zlata i srebra otjecale iz novog svijeta. Udariti Španjolce gdje su bili najranjiviji, izvršiti prepad na karavanu s blagom. Neustrašiva Pustolova ništa ne može odvratiti. Veljače 1573. kreće s dijelom svoje družine iz krovišta na obali. Bilo je to dugo i mukotrpno pješačenje kroz panamsku prašumu, koje su preživjeli samo zahvaljujući jedinstvu. Za tih su teških i iscrpljujućih dana naučili kako je najvažnije uzajamno povjerenje. Francis Drake daleko je ispred svog vremena. Bivši trgovac robljem postao je prijateljem robova. Na putu su 2 tjedna. Bez cimarona Englezi ne bi preživjeli ni jedan dan u prašumi. Gdje pomorci vide samo neprobojnu guštaru, stanovnici prašume pokazuju im skrivene staze. Cimaroni Drake-a napokon dovode do šumske čistine. Engleski pustolov prvi put vidi tihi ocean, po kojem španjolske galije prevoze zlato i srebro iz peruanskih rudnika u Panamu. Zvonaca na mazgama najavljuje približavanje karavane s blagom. Životinje se teško kreću, iscrpljene su, baš kao i vojnici u pratnji karavane. Pljuskovi raskvasili su tlo. Čim bi se sunčeve zrake probile kroz prašumsko zelenilo, zrak bi postajao strašno zagušljiv. Ovakav paklenski marš nije za španjolske plemiće. Transport španjolskog blaga posao je za robove. Opet su hladnokrvnost i izdržljivost engleskih gusara na kušnji. Njihov je maleni odred gotovo otkriven. Dva su se puta pripremali za napad. Drake si ne može priuštiti još jedan poraz. Nakon višemjesečnih odricanja, kucnuo je trenutak odlučne bitke. Pobjeda ili smrt. Španjolce hvata panika, te bježe i ostavljaju blago. Robovi pozdravljaju napad koji im je donio slobodu. Drakeovim ljudima preostaje samo da pokupe zlato. Englezi se slavodobitno vraćaju u svoje skrovište, ali ih dočekuje neugodno iznenađenje. Brod i posada nestali su. Što se dogodilo? Jesu li došli Španjolci? Je li skrovište postalo klopkom? Njihov se položaj opet doima bezizlazni. Drake upada na um spasonosna zamisao. Koristi se vještinom svojih domorodačkih saveznika koji grade lađicu od debala.
svoj brod, pa makar morao smjelo isploviti na pučinu na samo nekoliko debala. Još jednom prkosi usudu i još je jednom sreća na njegovoj strani. Ususret mu dolazi njegov brod. Posada je našla drugo skrovište jer su španjolski brodovi počeli obilaziti ovaj dio obale. Do posljednjeg čina njegova je panamska pustolovina materijal iz kojega nastaju legende. Prijezir prema smrti i smjelost preko noći donose slavu tom seljačkom sinu. Od sada Drake pljačka za Englesku. Osjeća se domoljubom, morskim najamnikom, bukanirom, ali ne i gusarom. Bukanir je pomorac koji ima odobrenje za gusarenje. Drake je pomorac, kapetan broda, koji unajmljuje pomorce za svoj brod, surađuje s trgovcima i ima kraljičino odobrenje za vođenje rata na privatnoj osnovi, za neku dobit, i koji državi plaća za odobrenje svoje djelatnosti. If it's a question of saying was Drake a pirate or was he a privateer, the answer is certainly from the English point of view he was a privateer. U tom smislu on nije gusar, nego je najamnik sa zadaćom, bukanir. Naravno, za Španjolce on je samo zloglasni gusar. But of course from the Spanish perspective, from the Catholic perspective, he was a pirate. Španjolskog kralja Filipa II. Srdi drskost engleskog gusara, koji bezobzirno krade ono što pripada Španjolskoj. Kraljica Elizabeta, naprotiv, podupire svojeg bukanira. Engleska treba postati pomorska sila. Kao prvi veličanstven pomorski pothvat, planira oplovljivanje svijeta. Ono će, naravno, prolaziti i španjolskim teritorijalnim vodama. Osjetljiva zadaća. Pa tko bi bio prikladniji vođa male flote od Drake-a? Najvažniji je financijer ekspedicije kraljica. Kao poduzetnica nada se dobiti. Okrutnu praksu pljačkaških prepada diskretno prepušta svojem novom junaku. Pet brodova isplovljuje 1577. iz Plimutske luke. Njihova je ruta poznata samo uskom krugu ljudi. Pothvat je tajan, točna zadaća nije poznata ni danas i samo je naslućujena. Francis Drake vodi svoje brodove prema južnom vrhu Amerike. Razotkriva najstrože čuvanu španjolsku tajnu, Magellanov tjesnac. I on neprimjećen plovi njime kao prvi Engles. Ispred ognjene zemlje gubi u olujama ostale brodove i nastavlja plovidbu sam. Engleski gusar sad pljačka u Tihom oceanu. Njegov je najveći ulov nezgrapna i pretovarena galija s blagom, kaka fuego, lak plijen brzog engleskog broda. Prekrcaj zlata i srebra na Drakeov brod traje 6 dana. Će španjolsko blago napuniti prazne blagajne britanske krune, koja brzo izdaje službeno diplomatsko priopćenje Španjolskoj, prema kojem se incident dogodio mimo volje, što više protiv volje engleske kraljice. Engleska je politička scena u to doba vrlo specifična i bremenita mnogim poteškoćama, gospodarske, političke i vjerske naravi.
K tomu su i vanjsko-politički odnosi složeni, osobito oni između Engleske i Španjolske, te odnosi između protestanata i katolika, ali i odnosi sa Španjolskom, Nizozemskom. U kontekstu europske politike, Španjolska je u dobrim odnosima s katoličkim susjedima i kralj Filip II. Uživa veliku ugled. Međutim, ima poteškoća s nizozemskim protestantima, koje tajno podupire Engleska. Drakeova je plovidba oko svijeta bila uspješna. Preko Tihog oceana doplovio je do Moluka, rajskih otoka s kojih Europljani dobivaju žuđene mirodije. Putovao je 3 godine. Otkrio je strane zemlje, uspostavio prve kontakte u Aziji, jutro put budućem dolasku Engleske istočno-indijske kompanije. Zemljovidi koje je nacrtao tijekom plovidbe, Engleskoj vrijede koliko i zlatne i srebrne poluge koje je nagomilo u skladištu svojeg broda. Drake je do kraja putovanja sumnjičav. Prije uplovljivanja u Plimutsku luku, najprije se raspitao je li kraljica još živa. Plašio se da je možda pao u nemilost. No kraljica je živa i spremna je dočekati svojega pomorskog junaka s najvećim počastima. On hita k njoj da joj preda lavovski dio plijena. Prvi veliki pomorski pothvat Elizabeti se dobro isplatio. Njezin ljubimac donio joj dobit koja je za 4000 postotaka premašivala ulog. No je li postojao tajni ugovor između kraljice i njezina bukanira? Problem je u tome što ne raspolažemo izvornim pisanim dokumentima. Naime, pisma koja su izravno razmjenjivali kraljica i Francis Drake nestala su, iako su očito postojala. Propala su u požaru u Whitehallu 1698. Naravno, raspolažemo pretpostavkama, ali ne možemo ih potkrijepiti dokazima. No u požaru nije propalo sve. U Britanskoj nacionalnoj knjižnici našli smo jedinstven dokument, rukopis. Plovidbe su uvijek bile i gusarski pothvati. U ime zlata otkrivane su daleke zemlje i pobjeđivani neprijatelji. Zapisivali su se novčani iznosi, udjeli u plijenu. Pojavljuju se slavna imena. Kapetan Frobisher, Drakeov rođak kapetan Hawkins, u međuvremenu rizničar engleske ratne mornarice. Gusarstvo je bilo posao kao i svaki drugi, a Elizabeta je na njemu lijepo zarađivala. Štitila je bukanire. Romanse djevičanske kraljice stalna su tema na dvoru. Ogovara se svaki miljenik. Kraljica osobno umiruje svoje dvorjane. Njezin je zloglasni pomorac zabavan, a najzgodnije je što Skorojevića u svakom trenutku možete odbaciti ako zabrlja. Londonskih suhih dokova nalazi se vjerna rekonstrukcija Golden Hinda, zlatne košute, Drakeova najslavnijeg broda kojim je oplovio zemlju. Pravi Golden Hind, na kraljičinu želju, javno je izložen, a kapetan je proglašen vitezom. Elizabeta mu dodjeljuje i plemički znak, grb, te plemičko boravište. Baklenska opatija, bivši katolički samostan u blizini Plimuta, postaje stanom protestanta Drakea. Elizabeth Sydenham, plemička kći, postaje mu ženom. Čini se da je Francis Drake na cilju svih svojih planova i želja, no zna li da je postao pijunom u politici svoje kraljice? Elizabeta se sad osjeća dovoljno jakom da baci rukavicu moćnoj Španjolskoj. Svijet postaje njezinom igračkom, koju je kao zlatni globus darovao miljenik Sir Francis Drake. Oprljeti bradu španjolskog kralja sad je njegov zadatak. S 22 broda kraljica ga šalje na pohod protiv španjolskih luka. Engleska flota ostavlja za sobom crven i ognjen trag od Španjolske do Kariba. Potapaju galije. Groblje brodova na dnu Karibskog mora još i danas svjedoči o žestini borbe za moć i interese.
Iz obračuna sa španjolskim imperijem nastao je Eldorado za podvodne tragače za blagom. Ispod pjeska i taloga zakopani su ostaci pomorskih bitaka, stoljećima žuđeni plijen kojeg obasjava aura povijesnih pustolovina. Tu je povijest stvarao Sir Francis Drake. U Njemačkoj su se tad pojavile prve novine s vijestima o njegovim odvažnim putovanjima i djelima. Nastao je Drakeov kult, kojemu se nisu mogli othrvati čak ni Španjolci. La Dragontea, pjesma o zmaju, opisuje Drakeovu okrutnost u stihovima. Kad bi mu pokazivala preveliku naklonost, umiješala bi se španjolska cenzura. Bilješka na rubu kraljeva činovnika kaže da Drakeovo ime treba izbrisati. U Baklenskoj opatiji čuva se pečat kraljice Elizabete, kojim je ovlastila Drakea za napad na Cadiz, luku u kojoj je bila usidrena španjolska armada. Drake uništava flotu i odgađa španjolski napad na Englesku za godinu dana. No, rat je počeo. 1588. moćna je španjolska flota zaplovila prema Engleskoj obali. Drake je igrao na voće kad su mu javili da se armada približava. Legenda kaže kako je izjavio da ima dovoljno vremena za završetak igre i pobjedu u bici. U sobi Kraljevskog geografskog društva u Londonu, Herbert Francis pokazuje nam arak star 400 godina, na kojem je bitka protiv armade prikazana u obliku suvremenog stripa. Engleska je flota isplovila iz Plimutske luke i, koristeći se plimom i osekom, zaobišla armadu. Okretni engleski brodovi progone trome španjolske galije, koje su doduše izgledale veličanstveno, ali su bile neprikladne za pomorsku bitku. Španjolska je flota posve zastarjela. Englezi, koji su težili prevlasti na oceanu, svoje su brodove osuvremenili. Engleski su pomorci bili dobro upoznati sa španjolskom formacijom i znali su da u engleskom kanalu mogu izaći na kraj s tako velikom flotom. Naime, što je flota bila veća i što su joj brodovi bili veći, to joj je bilo teže manevrirati, dok je manja flota, manjih i okretnijih brodova, lakše manevrirala. K tomu su Englezi dobro poznavali svoju obalu. Armada je potisnuta prema istoku. Odlučna se bitka vodila kod francuskog Calaisa. U povijesnoj fusnoti pojavljuje se Drakeovo ime. 27. srpnja 1588. leži mu ispred Calaisa. U noći na 28. Drake napada. Zamisao okupljanja eskadre brodova daleko na zapadu, kako bi se dobilo što je moguće više vremena za napad na armadu, prvi je važan Drakeov prinos konačnoj pobjedi. A drugi je bila zamisao slanja na španjolsko brodovlje zapaljenih brodova, radi uništavanja neprijatelja i izazivanja panike. Drakeova lukava strategija odlučila je ishod bitke. Na španjolskim brodovima izbila je pomutnja, bježe. Strahovit poraz španjolske nepobjedive armade u glasovitoj bitki s Englezima označava kraj španjolske prevlasti. Filip II. Povlači se u Escorial. Pred njegovim očima Španjolska gubi prevlast u svijetu. K tomu zemlju guše vatre inkvizicijskih lomača. I dok Filipov imperij tone u vjerski fanatizam, dolazi vrijeme Engleske. Mali otok počinje vladavinu valovima. Stotine kapetana slijede Drakeov primjer. Jedre njegovim rutama i svijetom pronose ime budućeg imperija. Čovjek koji je utirao put do pomorske velesile još je za života ušao u legendu. Ipak, nezadovoljan je. Cijelog je života posezao za španjolskim srebrom i zlatom. No, samo mu je flota s blagom izmicala.
milja ispred Bahama, onom rutom kojom su prolazili njegovi brodovi kad su jedrili prema domovini. Danas možemo nastaviti lov ondje dokle engleski gusar nije stigao. Prerađeni brodski vijci potiskuju čistu vodu prema dolje kako bi razbistrili mutne zone uz morsko dno. Pedantno detektivsko rovanje na 30 metara ispod danjeg svjetla. Područje pretraživanja točkica usred vodene mase. I odjednom, more nam jednim nepredvidljivim hirom daje što je stoljećima skrivalo. Otkrivamo ono o čemu svaki tragač za blagom sanja. Leži rasuto blago iz olupine neke galije, koja je u 17. stoljeću plovila u konvoju španjolske flote. Milijune iznose na svjetlo dana. Na dražbi jedan jedini smaragdni križ veličine dlana postiže rekordnu cijenu od 400.000 britanskih funta. Čiste se tisuće srebrnjaka. To su Ocho Reales, srebrni pesosi na kojima je izgrađeno španjolsko svjetsko carstvo. Kiselinska kupelj oslobađa pesose stoljetne kore, a zatim ih lašte za veliki nastup. Jako su cijenjeni kao kolekcionarski predmeti na numizmatičkim burzama. 700, now 7, quarter, now 7.5. Po dobitka, Herbert Humphries može financirati nastavak potrage za blagom. Jedan je kolekcionar platio 100.000 dolara za zlatnik. Povijest ima svoju cijenu. Pljen iz morskih dubina pripada razdoblju u kojem je vladala pohlepa za plemenitim kovinama. To je pak bila epoha Francisa Drakea. When temptation was put in his way, he couldn't necessarily always be relied upon. Ni on, međutim, u životu nije bio uvijek uspješan. Kao i mnogi ljudi s kojima se družio, znao je činiti i katastrofalne taktičke pogreške. Nakon pobjede nad španjolskom armadom, Drakeova zvijezda počinje bljedjeti. Kao admiral flote nema uspjeha. Njegovi pomorski pohodi ne donose ploda. Vraća se na Karibe u nadi da će ponoviti nekadašnje pothvate. No ondje, kamo je krenuo, žudeći za slavom i bogatstvom, pada kao žrtva tropske groznice. 28. siječnja 1596. u njegov brodski dnevnik, koji je ostao sačuvan, zapisano je: umro je Francis Drake. Imao je kraljičinu potporu dok joj je punio riznicu. Kad ga je sreća u pohodima napustila, na dvoru više nije bio dobrodošao. Jedan je pomorac ostavio skicu položaja gdje je Drakeov lijest spušten u more. Ispred zaljeva u Panami, nedaleko od Nombre de Dios, kapetani i časnici okupili su se na palubi da odaju posljednju počast svojem zapovjedniku. Francisa Drakea pokopali su u skladu s njegovom posljednjom željom, u punom oklopu, u olovnom ljesu i u moru. Jedan Španjolac nikad ne smije naći njegove ostatke. Ostao je zauvijek skriven. Njegovo je pak ime postalo besmrtno. On je čovjek koji je Engleskoj otvorio nove obzore na oceanima. Drake je gusar njezina veličanstva. Odabrao djelo
Hadži Selimović. Preveo Saša Kolka. Tonski obradio Ruben Albahari. Spikeri Melita Hrengek, Miljenko Kokot i Ivan Kojundžić. Obrada Hrvatska radio televizija.